Ako pogledamo naš inbox, možemo vidjeti da se ovdje nalazi broj 20 u zagradi. Ovo je broj nepročitanih poruka, odnosno poruka koje nisu otvorene. Ovaj broj se odnosi na sve poruke koje se nalaze u inboxu. Primijetimo da naš inbox ima više sekcija. To su sekcija Today, u kojoj se nalaze dnevne poruke, i ostale sekcije koje predstavljaju stare poruke. Međutim, primijetimo da poruke koje smo pročitali imaju kovertu koja je otvorena. Poruke koje nismo pročitali imaju žutu kovertu koja je zatvorena, a ukoliko pogledamo, ovdje se nalazi ikona otvorene koverte sa ljubičastom strelcom. To znači da smo odgovorili na ovaj e-mail. Međutim, ako malo detaljnije pogledamo izgled naše poruke, možemo vidjeti da osim žute koverte koja signalizira da poruka nije otvorena niti pročitana, ovdje se nalazi i naslov poruke kao ime osobe koja je poslala. Također možemo vidjeti i sat, odnosno datum kada je poruka poslata. Primijetimo da se također u našoj poruci nalazi i ikona u obliku spajalice. To znači da naš e-mail u sebi sadrži attachment, to jeste neki dokument. Kliknimo mišem na poruku da vidimo o čemu se radi. Kao što možemo vidjeti, osim naše poruke, ovdje se nalazi i dokument pod nazivom Otkup jabuka. Po ekstenziji XLSX možemo zaključiti da se ovdje radi o Excelovom dokumentu. Da bismo mogli skinuti ovaj dokument na naš kompjuter, potrebno je kliknuti mišem na sam dokument. Kao što vidimo, pojavljuje se nova komanda pod nazivom Preview File. Ukoliko kliknemo, vidimo da Microsoft Outlook otvara dokument koji se nalazi kao sastavni dio e-maila. Međutim, mi želimo skinuti ovaj dokument na naš kompjuter. Da bismo to uradili, potrebno je primijetiti da se u našem ribonu pojavljuje novi tab pod nazivom Attachment Tools. Također primijetimo da se ovdje radi samo o jednom dokumentu koji je uslovno rečeno prikačen uz našu poruku. Iz toga razloga koristit ćemo komandu Save As. Ukoliko bismo imali više različitih dokumenata prikačeni na našu poruku, koristili bismo komandu Save All ili snimi sve attachmente. Budući da smo selektirali dokument koji želimo skinuti na kompjuter, kliknemo na komandu Save As. Kao što možemo vidjeti, otvara se dijaloški prozor pomoću kojeg ćemo snimiti ovaj dokument na naš kompjuter. Prije svega kliknemo na strelcu i pronađemo lokaciju na našem kompjuteru gdje želimo da snimimo dokument. U našem slučaju to će biti desktop. Po defaultu dobivamo ime dokumenta kao i ekstenziju. Sve što je potrebno uraditi jeste potvrditi naš izbor klikom na dugme Save. Sa ovim smo skinuli ovaj dokument na naš desktop. Da bismo to i provjerili, pogledajmo šta se nalazi na našem desktopu. Kao što možemo vidjeti, dokument pod nazivom Otkup jabuke, kojeg smo dobili u vidu attachmenta sa našom porukom, se sada nalazi na desktopu, spreman za daljnji rad i obradu.